Nadbiskupskog bogoslova na Sjeverinu, svoje početke broji od samih početaka života Zagrebačke biskupije, to znači 11. stoljeće, jasno, sam oblik školovanja, odgajanja s tijekom svih tih stoljeća postojanja oblikovao, mijenjao prema potrebama crkve. Bogoslovija, jasno, zajedno s onim temeljnim svojim poslanjem, to je formiranje bogoslova prema svećeničkom zvanju, svoje uporište uvijek traži u Kristu, koji je u konačnici pozvao svakog mladića da krene putem svećeničkog zvanja. Bogoslovija je škola za apostole, a Isus je svoje učenike pozvao da budu s njim i da navještaju radosnu vijest. Zato je i bogoslovija mjesto gdje su bogoslovi kao mladići prije svega pozvani biti s Isusom, družiti se s Isusom. Ali onda pitanje duhovne formacije bogoslova postaje i kako drugima pomoći, da i oni uđu u odnos s Gospodinom. Kada mladić uđe u bogosloviju, tada prvo pitanje više nije samo kako spasiti sebe i kako izgrađivati svoj odnos sa Gospodinom, nego i kako drugim ljudima pomagati da taj odnos produbljuju i da u njemu rastu. Tako i ja danas stojim pred vama kao kandidat za svećeničko zvanje u želji da nastavim put apostola. Kao i svaki životni poziv, moj poziv je počeo u obitelji. Bio sam odgojen u tradicionalnoj katoličkoj obitelji, ali eto, u mladenačkim previranjima sam se odvojio od crkve i više nisam baš prijanjao u crkvu, nego to više bilo formalno prijanjanje, a ne toliko egzistencijalno. Sve dok u drugom razredu srednje, kada sam se počeo ispitivati o tome na koji me Bog poziva, preko jednog svećenika sam dobio poziv, ti bi bio dobar svećenik. Evo me. Za današnjeg svećenika najvažnije je da bude svjestan svog poziva, da zadrži odnos s onime koji ga je pozvao i da tu prvu ljubav koju je odgovorio zna prenositi drugima, povezivati druge sa Gospodinom. Svećenik je poslan da bude pastir stada, da druge vodi Bogu i da ih prati na tom putu, osnažuje ih na tom putu, svjedoči na tom putu i vlastitim životom. Dragi mladi svećenici, danas na dan vašega ređenja pozivam. Budite graditelji zajedništva i jedinstva. Pozivam vas da prije svega molitvom gradite jedinstvo u sebi. U toj formaciji sam puno ljudi upoznao i kao što neki misle da je možda odlazak na bogosloviju i taj poziv prema svećeništvu, oduzimanje nečega, to je zapravo dobivanje nečega i mogu posvjedočiti da nisam došao na bogoslovi, da ne bi sreo toliko ljudi koji su me uputili prema tome da budem još bolji. Isto ljudi imaju razne predrasude, govore da mi nemamo vremena ili da smo zatvoreni, a baš naprotiv, mi smo, možemo reći, još otvoreni jer smo poslani k ljudima. Tebi sam oslobođen, Isus Krist u meni je. Gospode, ja tako trebam. Kao sviještarac sam imao brojne slike o bogosloviji koje su se kasnije ispostavile kao netočne. I shvatio sam da je bogoslovija jedna živa zajednica u kojoj djelujemo karitativno, socijalno i pastoralno, preko čega se pripremamo na službu koja nas čeka. Ono što se zapravo prvog sjećam je možda tuga, zato što je Petar otišao kao malen dječak u dječačko sjemenište, već sa 14 godina. Ali naravno tu je i radost i neka vrsta ponosa jer je Bog izabrao našeg sina da ga slijedi u svećeničkom pozivu. Dragi ređenici, pozvani ste navještati ljepotu vjere i širiti znakove novosti koji su već prisutni u svijetu i u našem hrvatskom društvu. Stoga, s ovoga mjesta i našim bogoslovima i svim redovničkim kandidatima i kandidaticama, kao i svima koji razmišljaju o duhovnom pozivu,
ponavljam riječi ohrabrenja. S povjerenjem slijedite Božji put.